Evo, gospodo, pozdravljam petu sjednicu gradskog vijeća grada Slunja. Na samom početku pozdravljam našu gradonačelnicu, pozdravljam stručne službe grada, koje su danas prisutne u malo većem broju, vas vijećnike, kolegice i kolege, medije, naše Slunjanke i Slunjane koji nas slušaju, a kasnije možda i gledaju. I evo, počinjemo sa aktualnim satom. Za aktualni sat se javilo dvoje vijećnika. Prvi od njih je gospodin Lupić. Gospodin Lupić, dobro. Dobar pozdrav svima. Ja bih počeo s jednim pitanjem koji se Kovačević za tri sastanka za reviziju. Šta mislimo poslije revizora, izjave revizora, nam državnog revizora u turističkoj agenciji? Šta grad plani poduzeti s tim? Kao prvo pitanje, jel? Imam glasove stanara koji se okupili na rastavkama da nisu zadovoljni s tim radom, pa mi se ne dobivaju nikakve odgovore sve na to. Nema više povjerenja u takvu turističku agenciju. To je prvo pitanje. A drugo je pitanje bilo, dobio sam izvještaj od komunalca koji potvrđuje da ono što sam pitao nisam dobio odgovor. Koliko je voda za ljudsku upotrebu je jedno pitanje, a da li je pitka voda je drugo, a oba dva se mogu naći na istom papiru. Te papire koje sam tražio da mi se kopiraju, postoje gospodin direktor rekao da imaju to, ali ne, ja sam dobio da neko drugi u tom mjestu njih radi. Znači, njegova izjava da rade analizu dva puta mjesečno ili svakak ili tjedan ne stoji, jer radi se analiza samo jedan put mjesečno. Voda je opet nije za priče. Voda je opet za nas. I treće moje pitanje je bilo ovako ovlašće. Polazeći pored benzinske pumpe koja je INA, znači državna 51% vlasništva i države nute i organizacije, nekad se zastava ne stavio na blat državni, braniteljski i nešto drugo kad bi trebalo biti da država nešto radi, da se zastava objesi, izvjesi ili stavi. Eto, toliko su mi bilo. A molim vas na sve ostalo drugo da, da mi to popratite sa pisanim putem, jer ovako ćemo se na teza da, ne, da, ne. Trebamo one potvrde iz komunalca da li je voda ispravna za piće, ne za ljudsku upotrebu. Tehnička voda je za upotrebu ljudsku, ali nije za priču. U tome razlika. Hvala. Dobro, evo. Znači, prvo pitanje je revizija u turističkoj zajednici. Znači, što se tiče revizije u turističkoj zajednici, kao što smo već razgovarali, a i vidi se po dokumentaciji koja je i stavljena na njihove stranice, se otklanja. To je nešto što je i u nadležnosti državne revizije, znači koji prate otklanjanje tih stvari koje bi trebale biti ispravljene i sasvim smo sigurni da državna revizija neće propustiti ono što treba korigirati. Ukoliko kolege ne budu to uspjele otkloniti s prve, sigurno će njihovim daljnim komunikacijama biti otklonjene. Znači, oni su u obvezi i sami ono što je njihov zadatak i raspisati kada bude njihova sjednica ili sastanak i izvijestiti vijeće, odnosno skupštinu, o onome što je uklonjeno, odnosno što je revizija daljnim kontaktiranjima ili komunikacijama određivala. Drugo pitanje, znači, voda za ljudsku upotrebu. Kolega je odgovorio na vaše pitanje i to dosta opsežno ovim dopisom. Nisam sigurna sada što vi zapravo želite da on potkrijepi dokumentima tu analizu koju on radi direktno, jel? Znači, ono što je u obvezi našeg komunalnog poduzeća, to je redovito utvrđivanje i analiziranje osobito vode koju mi pijemo i koja se pušta u cjevovode, i to je ono što se kontrolira. Mislim da je tu na ovom odgovoru koji je dosta opsežan, da ga sad ne čitam, je to istaknuto. Tako da ne znam šta želite. Želite još nešto dodatno? Da, želim dodatno, o čemu se radi. Na jednom papiru kad dajete vodu na analizu,
stoji da je voda za ljudsku upotrebu ili nije. Znači, nije isti formula voda za upotrebu i pitka voda, nije isti. A gospodin je rekao da oni rade analizu svaka dva tjedna, a ovdje na papiru, ako sam dobro pročitao, piše da radi županija, ne komunalac svoj, nego neko iz županije. Mislim, voda koja se pije se analizira i komunalac ima svoje rokove i termine kada to mora i određivati, a kada se radi o zamućenju vode i kad se radi o nekim većim incidencijama, onda se vrši pritisak, znači, i na Hrvatske vode i da se pojačano kontrolira, to je pak neki drugi oblik. To nije ono što je naša voda za piće, nego slušnica koja teče, pa kad je zamućena, vršimo i reagiramo. A ono što je naša voda za piće na vodocrpilištu, kontrolira se i od strane komunalnog poduzeća. Evo, mogu mi i kolegice pomoć koje su zato nadređene, možda ako mogu biti određenije za odgovor, ne bi voljela krivo. Ovako, budući da nema direktora komunalca, koliko je nama poznato, voda za ljudsku potrošnju, ova iz Slunčice, ispitivanje vrši ovlašteno tijelo, to je Zavod za javno zdravstvo Karlovačke županije. Znači, ne može se dogoditi, nije komunalac ovlašten za uzet uzorke vode. Zna se koje tijelo dolazi, na koji način uzima uzorke i ono vam šalje onda ta izvješće u komunalac. Možda, ako sam ja razumjela, vi želite upravo ta izvješća, te papire gdje se vidi da je voda ispravna za piće. Tako je, to sam zamolio zadnji put, ako mogu dobiti zadnja dva, fotokopije tog izvješća. Dobro, nije bilo vidljivo s obzirom na vaše pitanje, pa pretpostavljam da je zato direktor komunalca ovako odgovorio, ali sad točno što se, i to je znači za javni sustav, vodovodni sustav grada Slunja. Da, samo za priče. Za ovom ostalo drugo kad dođe iz Europe znači. Drugo ne, nismo sad znači komunalac. Može, to ćemo zatražiti od komunalca pa ćemo to onda i dostaviti. Treće pitanje je INA benzinska, kao što ste i sami zapravo rekli u uvodu, to nije naša ustanova ili institucija, ne znam koliko su oni u obvezi u samom zakonu koji se na njih odnosi, mislim mi možemo potaknuti ili s kolegama porazgovarati neformalno, mislim da ne postoji način na koji mi možemo prisiliti da oni za blagdane ili državne praznike izvise zastavu. Ne znam je li vas to zadovoljava, mislim može se prokomunicirati s njima, ali da mi možemo utjecati na to. Mislim da mi ne zadovoljava, jer ne tražim ja od vas da radite županijski državni posao. Benzinska pumpa se nalazi na teritoriju grada Slunja. Znači to je vidljivo svakom po prolazi, ulazi Slunja, izlazi Slunja. Državni praznik, dan branitelja, dan palih, dan sad. Državne zastave nema. Drugi to prigovaraju i govore da to nije uredno i korektno. To bi vam značilo da svaka privatna osoba, odnosno firma, restoran, da je dužan onda izvijestiti za... Ne, samo državne ustanove. Samo državne ustanove. 51% vlasništva imamo. 49. Ali smo većinski vlasnici, molim. Mađari. Onda ćemo njima prigovarati. Možemo neformalno sa kolegama razgovarati, ali nisam sigurno o tome imamo se javiti. Možemo dalje sa pitanjima. Drugi za riječ te je javio dao pošao gospodin Dravo Zorić. Hvala, ja vam sve lijepo na početku pozdravljam i postavio pitanje gradonačelnici vezano uz državnu poljoprivrednu zemlju. U kojoj fazi raspisivanja tog natječaja? Znamo da to zemlja je državna, ali i grad kad se tiče taj natječaj. Pa evo, ako možete malo pojasniti vi ili nekoj stručnoj službi. Hvala. Ja mogu riječ, dvije, gospođa iz stručne službe je ovdje pa može ono pojasniti. Znači, iskaz interesa za državno zemljište bio negdje u jesen. Do sada su određene radnje napravljene. Kolegica može možda malo konkretno pojasniti u kojoj smo fazi. Dobar dan svima. Znači, dali smo ljudima dovoljno vremena da se prijave na taj natječaj. Imamo oko 20 prijava, ne znam sad točno koliko, možda 21.
Radi se o velikoj porušini koja je za sad zatražena, znači teško može hektara sad, mi nemamo sad u ovaj trenutak taj podatak, ja nisam znala da će biti ovo pitanje, a negdje oko 500 hektara. Usitnjenih čestica, što znači ako je 500 hektara, to onda može čak i 1000 čestica. Znači sad smo to upisali u potrebne tablice koje se zahtijevaju da bi se uopće natječaj raspisao. Zatim radimo blokove, znači zemljište se ne smije razbijati, tako da u natječaju ne može biti pojedinačne čestice, nego blokovi čestica, ti će blokovi sada rade. I natječaj će se raspisati kad se prikupi sva dokumentacija od nadležnih institucija propisana pravilnikom o raspisivanju natječaja. Znači, kad se prikupi dokumentacija od Hrvatskih šuma, Hrvatskih voda, Ureda za prostorno uređenje Županije Karlovačke, da su čestice izvan granica građevinskog područja, kad Hrvatske šume kažu kolika je oblast zemljišta, znači kad mi kao grad ćemo svoje odraditi uskoro ovih dana, a onda kad druge institucije odrade svoj posao, taj će biti raspisan natječaj. A da li će to biti za mjesec dana ili za dva, ja stvarno to ovisi o drugima, a ne samo o nama, jer jako puno institucija je uključeno u taj postupak. Dobro. Zadovoljan odgovor. Jesu, hvala. Hvala lijepa. Evo, prelazimo na ovaj službeni dio. Dakle, prije same sjednice imamo dvoje novih vijećnika danas i izvješće mandatnog odbora i polaganja svečane prisege. Dakle, gospodin Davor Koželja, predsjednik mandatnog odbora. Izvoli, gospodine Davor. Hvala lijepo. Na temelju članka 29 stavka 1 alineja 2 poslovnika gradskog vijeća podnosi se izvješće mandatnog odbora o ostavci vijećnika i provedenim dopunskim izborima. Vijećnik Ivan Petrović dostavio je 21.10.2021. godine izjavu ovjerenu kod javnog bilježnika kojom podnosi ostavku na mjesto u gradskom vijeću. Izjava je ovjerena 20.10.2021. godine te je stupila na snagu 29.10.2021. godine. Socijaldemokratska partija Hrvatske, s čije kandidatske liste gospodin Petrović ušao u gradsko vijeće, za zamjenika je odredila Lidiju Obrovac iz Gunja, ulica Mrežnička 33, ovaj da ne čitam. Dana 6.10.2021. godine gradsko izborno povjerenstvo grada Gunja objavilo je konačne rezultate dopunskih izbora članova gradskog vijeća grada Gunja iz reda pripadnika Srpske nacionalne manjine, kojima je utvrđeno da je kandidacijska lista samostalne demokratske srpske stranke EDSS dobila jedno mjesto, te je gradsko vijeće iz reda pripadnika Srpske nacionalne manjine izabrana Goranka Mandić. Evo ja čestitam vijećnicama i nadam se uspješnom radu i suradnji. Hvala. Hvala lijepa. Molio bih gospođu Goranku i gospođu Lidiju da ustane. Ja ću pročitati, a vi to na kraju prisegnuti, samo reći prisežem. Prisežem svojom čašću da ću dužnost vijećnika u gradskom vijeću grada Slunja obavljati savjesno i odgovorno, da ću se u svom radu držati Ustava Republike Hrvatske, zakona i statuta grada, poštivati pravni poredak, te se zauzimati za svekoliki napredak Republike Hrvatske i grada Slunja. Prisežem. Hvala lijepa. Evo, tim smo dobili do danas dvije nove dame u našem vijeću. Ja vam želim puno uspjeha u radu i evo, nalazit ćemo se svakih skoro mjesec dana, vidjet ćemo se. Mi bi sada prešli na dnevni red naše sjednice. Dakle, dnevni red se dobili u materijalima, nije ćemo ga čitati i počinjemo sa prvom točkom, a to je... A na prvi, drugi, treću točku. Da li ste za ovakav dnevni red? Ko je za? Hvala lijepa. Nemam ga. Idemo na prvu točku dnevnog reda, a to je zaključak o osvajanju zapisnika sa 4. sjednice gradskog vijeća grada Slunja. U materijalima ste dobili zaključak i
da li ima tko što po pitanju da po prvoj točki i po zapisniku ima kakvi primjedbi, nema, ko je za ovakav zaključak, ko je za jednoglasno. Hvala lijepa. Prelazimo na drugu točku dnevnog reda, a to je odluka o izmjenama i dopunama proračuna grada Slunja za 2021. godinu. Prije ove sjednice zasjedao je odbor za proračun i financije i ja bih molio gospođu Vesnu Rendulić da nam danas izvijesti šta je tamo dogovoreno. Evo, ja ću reći, znači, mi smo se sastali, znači, pregledali smo to sve, znači, prijedlog koji se vijeću daje je taj da se isto usvoji. Hvala lijepa. Evo, ja po pitanju ove točke otvaram raspravu. Prije samo rasprave može se uključiti naša gradonačelnica, malo da nas izvijesti o samom proračunu. Rebalo. Dobro, kao što ste i dobili u materijalima, vidite da su naši rashodi složeni po programskoj klasifikaciji i da su prihodi i rashodi isto tako dobro razrađeni, obrazloženi u samim bilješkama. Proračuna, odnosno rebalansu našeg proračuna, sastavni dio je i plan razvojnih programa. Ono što se može iz njega vidjeti, to je da se u ovom proteklom razdoblju 2021. a u cilju zaključivanja samog proračuna do kraja ove godine, koje nam još preostaje nešto malo, prihodi rebalansiraju sa 41 na 54 milijuna kuna. Evo, mi smo ovdje prisutni, ukoliko ima kakve rasprave, da jedno iskomuniciramo. Hvala lijepa, gradonačelnice. Evo, gospodin Vuković, izvoli. Hvala lijepa. Pozdravim će prisutne, će koje ne pričaju, koji će razgledati. Imam dva pitanja, samo što tiče proračuna, nije nešto jasno. Mislim, ovo dole, sa firmom što smo raskinuli ugovor o rastakama vodene tajne, jer ovo često je nešto tišće kuna, oni moraju kao platiti penala ili kazne, ne znam što je tu. Znači, oni su imali jednu garanciju koju su morali dati prilikom izvođenja radova. Prilikom samog raskidanja ugovora mi smo povukli tu garanciju i dio sredstava iz toga se penalizirao. A znači u redu, znači da smo dobili, znači. I još jedno pitanje što se tiče poligona, znači da treba tu 8 milijuna nešto vratiti, jer to nešto smanjen, puno onako kao piše da je manje, jer to smanje, da su odbijeno, da neće platiti. Što se tiče komunalne naknade, mi smo ih malo prepenalizirali, pa su ta sredstva na našem računu, a onda će se to tijekom narednog razdoblja, znači oni neće uplaćivati, nego će se taj dio koji je kod... Znači, mislim, dogovor je ostaje isti, mislim, ali kako je prije, sam odviše vama bolje, dobro. Da, tako je. Dobro, hvala. Ima li još koliko? Zaključujem raspravu i dajem na glasovanje drugu točku dnevnog reda. Tko je za ovakvu odluku o izmjenama i dopunama proračuna grada Slunja za 2021. godinu? Jedanaest za, jedan. Otvorite, tko je protiv i suzdržan? Gospodin Lustig, morate biti ili protiv ili suzdržan? Rekao sam da sam protiv. Nismo čuli. Dobro, znači 11 za i jedan protiv. Hvala lijepa. Prelazimo na treću točku dnevnog reda. Odluka o dopuni odluke izvršavanja proračuna grada Slunja za 2021. godinu. Dakle, ponovo će se nama uključiti gospođa Vesna i da vidimo šta je odbor predložio. Evo, isto kao po dva...
prijedlog je naš da se, znači, isto usvoji. Da se, to je to. Hvala lijepa. Otvara raspravu po pitanju treće točke dnevnog reda. Zaključujem raspravu i dajem na glasovanje treću točku dnevnog reda. Odluka o dopuni odluke o izvršavanju proračuna grada Slunja za 2021. godinu. Tko je za? Hvala lijepa. 11 za. Tko je protiv? 1 protiv. Suzdržanih nema. 2 na vijećnika danas nisu prisutni. Hvala lijepa. Prelazimo na četvrtu točku dnevnog reda. Odluka o izmjeni programa građenja komunalne infrastrukture na području grada Slunja za 2021. godinu. Otvaram raspravu po pitanju ove točke. I zaključujem raspravu i dajem na glasovanje odluku o izmjeni programa građenja komunalne infrastrukture na području grada Slunja za 2021. godinu. Tko je za? Hvala lijepa. Tko je protiv? 11-1. Hvala lijepa. Prelazimo na petu točku dnevnog reda. Odluka o izmjenama i dopuni programa državne komunalne infrastrukture na području grada Slunja za 2021. godinu. Otvaram raspravu po pitanju ove točke. Zaključujem raspravu i dajem na glasovanje. Tko je za ovakvu odluku izmjeni i dopuni programa održavanja komunalne infrastrukture na području grada Slunja u 2021. godinu? Hvala lijepa. Tko je protiv? 11-1. Prelazimo na šestu točku dnevnog reda. Odluka o izmjenama socijalnog programa grada Slunja za 2021. godinu. Otvaram raspravu po pitanju ove točke. I zaključujem raspravu i dajem na glasovanje odluku o izmjenama socijalnog programa grada Slunja za 2021. godinu. Tko je za? Hvala lijepa. Protiv? 11-1. Prelazimo na sedmu točku dnevnog reda. Odluka o izmjenama programa javnih potreba u kulturi grada Slunja za 2021. godinu. Otvaram raspravu po pitanju ove točke. I zaključujem raspravu i dajem na glasovanje odluku o izmjenama programa javnih potreba u kulturi grada Slunja za 2021. godinu. Tko je za? Protiv? 11-1. Hvala lijepo. Prelazimo na osmu točku dnevnog reda. Odluka o izmjenama i dopunama programa javnih potreba u sportu grada Slunja za 2021. godinu. Otvaram raspravu po pitanju osme točke. Zaključujem raspravu i dajem na glasovanje odluku o izmjenama i dopunama programa javnih potreba u sportu grada Slunja za 2021. godinu. Tko je za? Hvala lijepa. Tko je protiv? 11-1. Otvaram. Prelazimo na devetu točku dnevnog reda. Odluka o izmjenama programa korištenja namjenskih prihoda proračuna u 2021. godini. Otvaram raspravu po pitanju ove točke. Zaključujem raspravu i dajem na glasovanje odluku o izmjenama programa korištenja namjenskih prihoda proračuna u 2021. godini. Tko je za? Tko je protiv? Hvala lijepa. 11-1. Idemo na desetu točku dnevnog reda. Odluka o donošenju plana djelovanja grada Slunja u području prirodnih nepogoda za 2021. godinu. Materijalima ste dobili tu odluku. Otvaram raspravu u pitanju ove točke. Zaključujem raspravu i dajem na glasovanje odluku o donošenju plana djelovanja grada Slunja u području prirodnih nepogoda za 2022. godinu. Tko je za? Tko protiv? Suzdržani? Hvala lijepa. 1 suzdržani i 11 za. Prelazimo na 12. točku dnevnog reda. Odluka o izmjenama odluke o koeficijentima za obračun plaće službenika i namještenika u upravnim tijelima. Materijalima ste dobili odluku. Otvaram raspravu u pitanju ove točke. Zaključujem raspravu i dajem na glasovanje. Tko je za ovu odluku o izmjenama odluke o koeficijentima za obračun plaće službenika i namještenika u upravnim tijelima? Tko je protiv? Suzdržan? Hvala lijepa. 11 za i 1 suzdržan. Prelazimo na 13. točku dnevnog reda. Odluka o davanju suglasnosti za pristupanje većem urbanom području Karlova. U materijalima se dobili obrazloženje. Otvaram raspravu pitanje ove točke.
Zaključuje raspravu i daje na glasovanje odluku o davanju suglasnosti za pristupanje većem urbanom području Karlova. Tko je za? Protiv? Suzdržan? 11 za i 1 suzdržan. Hvala vam lijepa. Prelazimo na... Poprostite, možemo se vratiti na jednu točku dnevnog reda, 11. točku dnevnog reda. Odluka o izmjenama i dopunama programa subvencioniranja nerentabilnih autobusnih linija od 2021. godine. U materijalima ste dobili obrazloženje, otvaram raspravu. I zaključujem raspravu i dajem na glasovanje odluku o izmjenama i dopunama programa subvencioniranja nerentabilnih autobusnih linija u 2021. godini. Tko je za? Protiv? 11, 1, za, 1 protiv. I prelazimo na 14. točku dnevnog reda, a to je zaključak o priznanju prava vlasništva. Čekajte, čekajte, prošlo 13 nismo ovaj raspravili u svoju. Nismo. Nismo se vratili. Zato što smo vratili smo se na 13. odluka o davanju suglasnosti za pristupanje većem urbanom području Karlova. Znači 13. je riješena. Prelazimo na 14. točku dnevnog reda, a to je zaključak o priznavanju prava vlasništva na KP 569/3 kao Nikšić. Materijalima ste dobili obrazloženje. Otvaram raspravu pitanje ove točke. I zaključujem raspravu i dajem na glasovanje zaključak o priznanju prava vlasništva na KČ 569/3 kao Nikšić. Tko je za? Jednoglasno. Hvala lijepa. Evo, ovim smo i sve točke završili i završavamo petu sjednicu gradskog vijeća. Hvala vam. Do viđenja. Uskoro se vidimo. Vjerojatno. Proračun za sljedeću godinu.